Nalazimo se na obali Buškog jezera, nekada plodnog Buškog blata, na jednom povijesnom arheološkom lokalitetu gdje su prvi stanovnici prema arheološkim iskopinama zabilježeni još u antičko razdoblje. Ovuda su prolazili i zadržavali se stari Delmati i Liri. Rezultat toga, a i sam zemljopisni položaj ovoga prostora, koji je prostor koji, možemo reći, ne pripada autoktono nikome, a nalazi se na razmeđu nekoliko civilizacija i kultura, kao i susjednih prostora koji gravitiraju ovome prostoru. I rezultat toga je i običaj, narodna tradicija i kultura ovoga podneblja koju kulturno-umjetničko društvo Kamešnica baštini i prenosi sa generacija na one generacije koje dolaze poslije nas. Što to radi smare? Napjevi ovoga kraja su također rezultat ovih događanja na ovim prostorima. Tako da mi danas njegujemo izvorne napjeve ovoga kraja, ali koji nisu samo ovoga kraja, nego pripadaju i prostoru Dalmatinske zagore i susjedne Hercegovine i Imotske krajine. To su Ganga, Bečarac, Ustresavica, kao i naša tradicionalna dinarska kola plesovi koji se izvode uz usnu harmoniku. To je mi izvodimo trenutno vrtikolo i sremicu, znači dva izvorna autoktona kola koja spadaju u ovo naše dinarsko izvorno podneblje. Старой манды дух!